Oakland game, they were crazy out there. It's a competitive game, but still, I mean, it's not every day that we have you and the tournament in Croatia taking the same, taking the place at the same time. One of my players played in rugby 7 in the 16 Olympics. Yes. Nate Ebner, yes. Najtrofejnijeg i najvećeg trenera u povijesti američkog nogometa. Danas ćemo legendarnom Billu Belichicku uručiti mapu s domovnicom u povodu stjecanja hrvatskog državljanstva. Molio bih da se tom prigodom uvodno obrati predsjednik vlade Andrej Plenković. Izvolite. Hvala lijepa. Marko, dobar dan svima. Evo, zadovoljstvo mi je danas u ime vlade Republike Hrvatske zajedno s potpredsjednikom vlade i ministrom hrvatskih branitelja Tomom Medvedom, ministrom turizma i sporta Tončijem Glavinom, pozdraviti ovdje u Banskim dvorima gospodina Billa Belichicka ili Belichicka, našega Hrvata i Amerikanca, čovjeka koji je treća generacija, čiji su baka i djed iz Hrvatske, iz Draganića, ovdje između Zagreba i Karlovca, otišli krajem 19. stoljeća u Sjedinjene Američke Države, kao i brojni Hrvati tada u valu emigracija i naravno tradicionalno u Pensilvaniji živjeli od svoga rada i nastojali se integrirati u američko društvo uz puno muke, puno truda, puno trpljenja za dobrobit svoje djece i za dobrobit svojih unuka. U smislu dosegnuo vrhove vrhova. Američki nogomet, koji možda nije toliko praćen u Hrvatskoj, je u Sjedinjenim Američkim Državama, osobito kada se igra njihovo veliko finale ili Super Bowl, najpopularniji, najgledaniji sportski događaj. A gospodin Belichick je osvojio 8 Super Bowla. I to 2 sa Giantsima i 6 sa New England Patriotsima iz Bostona. I to znači da je najbolji trener američkog nogometa svih vremena. I činjenica da je najbolji trener američkog nogometa svih vremena Hrvat, svima nama je veliki ponos i zadovoljstvo. I naravno da smo, koliko je to bilo moguće, pratili njegove uspjehe, uvijek se veselili njegovim uspjesima sa klubovima i igračima koje je trenirao, a posebno smo cijenili da je gotovo uvijek dao do znanja, što u izjavama, što u određenim simbolima, da je hrvatskoga podrijetla i da se ponosi sa svojom domovinom i da se, odnosno domovinom njegovih djedova, i da se ponosi sa svojim obiteljskim korijenima. Zahvaljujem gospodinu Damjanu Rudežu, našem reprezentativcu u košarci, koji je igrao i u NBA-u, gospodinu Pitu Radoviću, velikom producentu u američkom sportu, koji su danas ovdje u pratnji gospodina Belichicka, što su pomogli ovaj njegov dolazak i što će sudjelovati na jednom sportskom medijskom festivalu koji se zbiva u Zadru idućega vikenda. A danas će gospodin Belichick biti poseban gost hrvatske nogometne reprezentacije na pripremnoj utakmici za Europsko prvenstvo sa Sjevernom Makedonijom koja se odvija u Rijeci. Ja mu želim dobrodošlicu, želim mu se zahvaliti na svemu što je učinio i kao jednu simboličnu gestu imam zadovoljstvo uručiti mu hrvatsku domovnicu kao potvrdu hrvatskog državljanstva, jer je red da jedan tako veliki Hrvat, Amerikanac, ima i hrvatsko državljanstvo. Gospodin. My grandparents immigrated to the United States. My father grew up in a Croatian only speaking home. And I learned my work ethic and many lessons from my grandparents and my father and his family, and of course my mother. But those lessons were foundationally laid here in Croatia. And I've always been very proud to wear the Croatian flag. You know, when I've been able to, which was recently permitted by the National Football League, and
in games and also at other events. So it's great to be here in Croatia. It's great to be in Zagreb. Thank you for the warm welcome and the recognition. And you know, I love Croatia. I love Croatia. Thank you. Thank you.